Priča broj 12. Ljudi grade veliku kulu. Prošle su mnoge godine. Noini sinovi imali su mnogo djece. Njihova djeca su rasla i također imala djecu. Uskoro je bilo mnogo ljudi na zemlji. Jedna od tih osoba bio je Noin, praunuk, imenom Nemrod. Bio je zao čovjek, ubijao je i životinje i ljude. Također se učinio i kraljem da vlada nad drugim ljudima. Bog nije volio Nemroda. U to su vrijeme svi ljudi govorili istim jezikom. Nemrod je želio zadržati ih sve na okupu kako bi nad njima mogao vladati. Znaš li što je stoga učinio? Naredio je ljudima da grade grad i načine kulu u njemu. Pogledaj ih na slici kako prave cigle. Jehova Bog nije bio zadovoljan tom gradnjom. Bog je želio da se ljudi rašire i žive po cijeloj zemlji. Ali ljudi su rekli, hajdemo, izgradimo grad i kulu toliko visoku da joj vrh bude do neba. To će biti veličanstveno. Ljudi su želili slaviti sebe, a ne Boga. Tako je Bog zaustavio ljude u gradnji. Znaš li kako? Iznenada je učinio da ljudi progovore drugim jezicima umjesto samo jednim. Uskoro se više nisu međusobno razumjeli, zato se taj grad nazvao Babel ili Babilon, što znači zbrka ili pometnja. Ljudi su se sada počeli iseljavati iz Babela. Grupe koje su govorile istim jezikom, odlazile su živjeti zajedno na drugim dijelovima zemlje.